gospodin Herman, vi za početak. Znači, vlada kaže nema krize, ide se dalje, ne ide se u širu rekonstrukciju, nema izvanrednih izbora. No nije li gospodin Milošević uskokov okrivljenik teret za ovakvu vladu? Mislim da je sa nacionalne većine razine već sve rečeno. Dakle, krize nema, jasno da novo nastale okolnosti postoje, ali da neometani rad vlade ide dalje i, i da će krajem ovoga tjedna biti objavljeno ime novog ministra graditeljstva, bez kojeg smo zbog objektivnih okolnosti ostali, koji je jasno i dao svoju ostavku. Tako da moram se složiti s onim što kaže naše nacionalno vodstvo. Dobro, ali da gospodin Horvat sam nije podnio ostavku, premijer bi ga smijenio, a ne smjenjuje se gospodina Miloševića, govorimo o istom predmetu. Jednako su premijenici. Ne možemo uopće govoriti, to jeste stvari, ja sad ne mogu ulaziti u meritum samoga pravnog postupka, a mislim da je dovoljno spomenuti jedan detalj, a to je da gospodin Horvat uhićen. I mislim da je to bio dovoljan razlog i za nuđenje i za prihvaćenje njegove ostavke kao ministra u Vladi Republike Hrvatske. Tako da, što se te stvari tiče, mislim da same činjenice jasno govore za sebe. Ok. Onda evo da se još pitamo oko situacije jučer predstavljanja gospodina Čuraja kao ministra graditeljstva. Jeste se vi iznenadili? Normalno da se nisam iznenadio. Ja sam član, kao što ste rekli, nacionalnog vodstva Hrvatske demokratske zajednice. Jučer je također zamjenik predsjednika gospodin Medved rekao sve što je na tu temu trebalo reći. Htio se napraviti jedna gesta prema liberalnim opcijama u Republici Hrvatskoj i ponuditi mjesto našim koalicijskim partnerima na ovako važnoj odgovornoj funkciji. Koalicija postoji da bi se unutarnje vodili konstruktivni dijalozi. U tom dijalogu i raspravi određeni broj koalicijskih partnera nije bio za takvu opciju i idemo dalje. Ponudit će se novi kandidat za ministra graditeljstva. Na tome će se raspraviti u koaliciji, ako bude zelenog svjetla, imat ćemo novog ministra graditeljstva. Je li po vama gospodin Čuraj bio dobar prijedlog premijera? Naravno da. Imate ja, gospodin Čuraj bio jako, jako dobar kandidat za novog ministra. Malo je neobično da se odlučilo ne ići prvo u HDZ, nego ići među partnere i to partnera koji ima jedan mandat u Saboru. Pa ja mislim da to nije neobično, nego ono baš kako smo rekli, da je to bila jedna velika gesta prema liberalnim opcijama i liberalnim strankama koji su dio naše koalicije. Hvala. Gospodin Filipović, opet se spekuliralo s vašim imenom. Idete li možda na konzultacije za ministra graditeljstva? Pa s mojim imenom se spekuliralo za sve i svašta. Tako da nemamo šta više od toga dodati, jer kao što vam je rekao i gospodin Herman, kao što je najavljeno, ovaj tjedan će zasigurno biti objavljeno ime novog ministra graditeljstva, a na vrijeme ćete dobivati sve ostale informacije. Kada bi premijer vama to ponudio, biste li prihvatili? Na premijeru je da traži najboljeg kandidata i vidjet ćemo u kojem smjeru će to ići. Je li možda vam već pristupio sa tom idejom? Kao što sam rekao, nema za što me vi novinari niste kandidirali, tako da pustimo tu priču, pustimo sve priče i ostavimo premijeru i ljudima koji razmišljaju o tom, promišljaju i donose odluke da vam predstave ono što će se događati u tjedan. Evo i samo za kraj, za pitanje, što se mora dogoditi, da tako kažem, da se prelije čaša? Koliko ministara moraju biti okrivljenici da bi se reklo da stvari ne funkcionuju? Pa mi smo prošli tjedan imali jedan vrhunski tjedan. 4,8 milijardi kuna je otišlo prema našem gospodarstvu, prema našim sugrađanima, prema ranjivim skupinama, vaučeri su podignuti, reagiralo se fenomenalno da se spriječi inflatorni udar kada se radi posebno o cijeni plina. Ono što je prošli tjedan što se dogodilo je bilo isto tako da je premijer Plenković, kao što je to i Mislav rekao, svojim autoritetom u Europi osigurao da dobijemo produljenje za korištenje sredstava kako bi se obnovio naš grad. Podsjetit ću prije dva ili tri tjedna likovanje oporbe i velikog broja i medijskih aktera kako eto izgubili smo novac, Plenković ništa ne može u Europi. Prema tome, vrhunski potezi su se dogodili prošli tjedan i to sve kako bi se pomoglo našim sugrađanima.
Prema tome, ne mogu se složiti s konstatacijom da ništa ne funkcionira. Vlada se bori svakodnevno tijekom cijelog ovog mandata za boljitak života svih naših sugrađana, kako u gradu Zagrebu, tako i u cijeloj domovini, jer evo, 4,8 milijardi kuna ide prema sugrađanima, prema gospodarstvu, prema svima, a grad Zagreb daje 0 kuna kako bi riješio probleme za koje su oni posebno odgovorni kada se govori o cijeni plina, jer je Tomašević mogao kupiti plin još 6. mjesecu po 5 puta nižim cijenama nego što su sad.